Poštovani gledatelji, dobran večer. Na početku posebnog izdanja emisije Otvoreno. Splićani će izaći na lokalne izbore ove nedjelje, a mi smo večeras u studiju Hrvatske televizije ugostili šestero kandidata čije liste prema anketi koju je za HRT izradila agencija Promocija Plus prelaze prag od 5% na izborima za Splitsko gradsko vijeće. A to su redoslijedom osvojenih postotaka iz ankete predsjednik stranke Centar Ivica Puljak. Dobro večer. Zoran Đogaš, kojeg podupiru HDZ i HSS. Dobra večer. Predsjednik Hrvatske građanske stranke Željko Keru. Dobra večer. Kandidat splitskog SDP-a i HSU-a Davor Matijević. Dobra večer. Kristina Vidan iz stranke Pametno za Split i Dalmaciju. Dobra večer. I Josip Markotić iz Mosta. Dobra večer. Sučeljavanje će trajati jedan sat. Kandidati na pitanja odgovaraju po 40 sekundi, a svatko ima pravo na 10 reakcija od po 20 sekundi. Bilo da su u pitanju replike ili odgovori na replike, koje može naravno raspodijeliti kako želi. Za repliku se prijavljujete podizanjem ruku. Vjerujem da su pravila jasna. Jeste li spremni? Je li vam ugodno ovdje? Klima radi? Je, sve u redu. Idemo. Dobro, krećemo od vas, gospodine Puljak. Kažu da ove izbore u nedjelju imamo u stvari zbog vaše lojalnosti Bojanu Ivoševiću, koji je prvo prijetio novinarki, onda je upao u ovu aferu Sexgate, kako je nazivaju. Čime vas je on zadužio? Zašto sad izbori u stvari? Ja naprijed na početku moram reći da mi je drago da je ova kampanja pri kraju, zašto je ovo bila jedna od najprljavija, ako ne i najprljavija kampanja u politici splitskoj, a sigurno i u hrvatskoj politici. U njoj je bilo svakakvih napada, laži, najviše na mene, ono što me zaista frapiralo na neki način. Ali ono što je jako, jako loše je da se u to uključilo i podzemlje, kriminalno podzemlje, i stvari koje su se događale i stvari koje su se radile protiv mene i mojih suradnika zaista su ispod svake razine civilizacijskog dostignuća. Mislim, ono što to su vidjeli građani Splita, sad vidi vjerojatno i cijela Hrvatska, razlog tome je to što smo u svojih 10 mjeseci, a tome je zaslužen i tekako je gospodin Ivošević, zavrnili špine, što se kaže kod nas u Dalmaciji, stali na rep kriminalnoj hobotnici, i oni su bili sve su bili spremni napraviti samo da nas zaustave, ali nisu uspjeli. Vrijeme, kao što ste vidjeli, i neće niti uspjeti, i to će građani pokazati. 40 sekundi imate po odgovoru, pa vodite računa odno o tom terminu. Gospodine Đogaš, za vas pitanje, dakle, evo, jesu li trebali izbori? Što ćete napraviti da uspijete, da postanete gradonačelnik? Što bi prvo napravili? Izbori su po svima bili apsolutno nepotrebni. Izazvao ih je bivši gradonačelnik, ničim izazvan. Imao je vrlo ugodnu situaciju u gradskom vijeću kojim se moglo vladati, kontrolirati. Ali kad se to već dogodilo, onda sam ja prvi rekao da su ovi izbori sad apsolutno potrebni. Naime, to je jedini način da ja dođem u Banovinu i da zapravo pokažem kako se može upravljati gradom na jedan fin, pristojan, normalan, civiliziran način. Uključujući komunikacijske vještine, uključujući pristojno ophođenje prema suradnicima i prema svim drugima. I vodeći gradsko vijeće na način slaganja, uvažavanja i da zajedničke projekte koji su važni za grad svi radimo, svi prihvatimo, a ne da bude nekakvih stranačkih podmeta. Gospodine Kerum, isto pitanje je za vas. Je li ovo bilo potrebno ili će na kraju sve ostati više manje približno isto omjer snaga u gradskom vijeću? Što vi kažete? Ja mislim da će omjer snaga u gradskom vijeću biti sličan, da se neće toga značajno promijeniti. Mislim da su izbori bili nepotrebni. Mislim da koalicija koja je bila prije na vlasti, da već sad slaže koaliciju. Tako da pitanje sad izlaznosti, ko će više dobiti vijećničke mandata ili glasova za gradonačelnika, tu je najbitnije, odnosno najmnogobrojnije biračko tijelo od HDZ-a, i sve ovisi o tome koliko će HDZ-ovaca izaći na biralište i da li će ti HDZ-ovci dati glas meni ili gospodinu Đogašu. Gospodine Matijević, evo čuli smo, dakle, mobilizacija stranačkog tijela, kako kaže gospodin Kerum. Hoće li to stvarno presuditi u nedjelju u prvom krugu izbora ili neće? Jesu li izbori bili potrebni da dođete na vlast? Što bi prvo napravili? Pa dobro, izbori nisu bili potrebni s obzirom da je 99% točaka na gradskom vijeću prolazilo vrlo jednostavno i tu nije bilo prijepora, a s obzirom da se već dogodilo, onda treba izvući maksimum iz svega toga. Prošle godine smo dobili gradonačelnika koji se pretvarao kao da je dio i prezentira dio ljevice. Međutim, onda smo dobili proračun gdje smo imali najneosjetljiviji proračun, a bio je najskuplji, 1,7 milijardi. U tom proračunu se ukinjao prijevoz slijepim osobama.
U tom proračunu je nestalo božićnice, uskrsnice za umirovljenike. U tom proračunu je nestalo čitav niz komponenata što se tiče socijalne politike. Nije usvojeno povećanje financiranja za nacionalne manjine, fond za medicinski potpomognutu oplodnju i ono što treba zapravo napraviti... Vrijeme. Ako dođem u mogućnosti, upravo ću promijeniti te stvari. Mislim da previše se zaboravlja na spričanke i spričani koji jednostavno nisu jednako bitni. Gospođo Viran, da dobijete izbore, Split bi prvi put dobio gradonačelnicu. A da dođete u Banovinu, što bi prvo napravio? Pa ne bi prvi put, zato što je 87. imao gradonačelnicu 3 godine. Dakle, što se tiče onoga što bi mi napravili, ja stalno ponavljam ono što je zapravo jedna od najgorućih pitanja u Splitu je gospodarenje otpadom. Naime, Karepovac može trajati još 2 do 3 godine najviše i ono što je hitno je povećati odvajanje otpada kako bi se zapravo produžilo vrijeme trajanja Karepovca i kako bi se izgradila infrastruktura kao što je kompostana, sortirnica, kako bi se počelo naplaćivati građanima po onome koliko proizvode otpada i sankcionirati nelegalno odvajanje otpada. Otpad je zapravo gorući problem u Splitu. Dobro. I još nam je ostao za ovo prvo pitanje gospodin Markotić. Dakle, jesu li trebali izbori da dođete na vlast? Što bi prvo napravili? Pa evo, za razliku od ostalih kolega, ja mislim da su izbori bili potrebni i dobro da se da idu izbori. Ne vidim zbog čega se ljudi toliko plaše izbora. Gledajte, mi smo, evo, gospodin Đogaš je rekao da su bili nepotrebni. Pa njegova prva opcija je svih godinu dana na svakoj sjednici gradskog vijeća, doslovno na svakoj sjednici gradskog vijeća, su tražili izbore, zazivali pad vlasti, govorili, napadali su nas da smo žetončići. Dakle, totalno jedna destruktivna opcija su bili u gradskom vijeću. Mi smo gradonačelniku Puljku dali povjerenje. Bili smo taj zičac na vagi. S tom suradnjom nismo bili skroz sretni, jer pokušali smo biti konstruktivni, pokušali smo gurati konkretne projekte, konkretne teme, volio bi o tome kasnije nešto reći. I na kraju smo izgubili godinu dana baveći se aferama. Imamo već 3 replike, odnosno 3 reakcije. Krenut ćemo od vas, gospodine Matijeviću, prvi ste digli ruku. Zašto su loši izbori? Grad je u blokadi. Imamo primjer 2 garaže koje nisu realizirane. To je samo jedan od primjera. Grad je u blokadi i mi trebamo biti realni. Sada nam slijedi konstituiranje i nakon toga rebalans i priprema proračuna za 2023. 2022. možemo otpisati za projekte i za apsolutno isto što će se događati u gradu Splitu. Samo iz tog razloga smatram da su izbori loši bili, ali kad već idemo na izbore, ajmo izvući nešto najbolje iz toga. Vaša reakcija, gospodin? Pa ovi izbori definitivno nisu bili zbog HDZ-a. Ovo su bili izbori da se gospodin Puljak riješi svojih koalicijskih partnera. Ja sad zapravo pitam te koalicijske partnere, gospodine Markotiću, recite mi nakon svih ovih stvari koje su se izdogađale u zadnje vrijeme da ja saznam za svog asistenta iz Mostara, Božu Petrova, da je on imao neke afere iz 2015. godine za koje nikad prije nisam čuo. Kako se osjećate vi s tim? Jeste i dalje spremni podržavati tu koaliciju? Ili gospođa Vidan, koju sam pomogao zadnji put na sučeljavanju za Slobodnu Dalmaciju i rekao da je bilo lijepo da bude žena, kako možete vi podržavati tu koaliciju? Pretpostavljam da ćete malo kasnije reagirati, ali prije vas je digao ruku gospodin Puljak, slušam vas. S obzirom da će vjerojatno u ovom slučaju biti izrečeno mnogo neistina, ja ih neću sve demantirati jer nema to smisla, ali moram neke od njih. Vezane su za socijalne programe u proračunu grada Splita za prošlu godinu, nisu smanjena socijalna prava nikome, čak dapače su povećana i nije u redu da se takve stvari iznose ovako pred javnosti. Što se tiče izbora, mi se ne bojimo svojih građana. Mislim da je zaista demokratski standard jako dobro da se građanima da mogućnost da odluče kome će oni povjeriti svoj grad. Istina je da je gospodin Puljak na sramotan način uvrijedio gospodina Petrova i nas kao opciju, a s druge strane imamo evo predstavnika stranke presuđene za korupciju, dakle i za kriminal. I sad smo mi tu između sile i haribde i ne znam što gospodin Đogaš ovim želi reći. Da biramo između gospodina Puljka koji nas vrijeđa ili između gospodina Đogaša koji predstavlja kriminalnu organizaciju. Mi idemo na ove izbore sa punim optimizmom. Most je, ja sam uvjeren da će Most proći puno bolje nego što je prošao prije godinu dana i to će se uskoro vidjeti. Vrijeme. Ima li dalje reakcija? Nema. Idemo na sljedeće pitanje. Gospodine Puljak, čujem da se kvadratni metar novogradnje u Splitu, i to ne baš u najužem centru grada, prodaje za 4000 eura, pa i više kažu.
Kako u takvim uvjetima mlade obitelji mogu doći do krova nad glavom? Što možete učiniti? Da, teško. To je zaista veliki problem. Jedan od najvećih problema grada Splita je kako mladim ljudima, a i drugim omogućiti da dođu do stambenih kvadrata. Jer mi bismo željeli da mladi ljudi ostanu u Splitu, ali isto tako privući druge mlade ljude. I tu smo osmislili neke od programa i nastavili programe koje smo zatekli. Jedan od najboljih programa za poticajnu stanogradnju, koje ćemo mi pretvoriti u program za gradnju stanova za dugoročni najam, i su stanovi na Korešnici, gdje će se izgraditi 1145 stanova u 7 faza. Prva faza je 300 stanova i otprilike bi to počeli graditi do kraja ovog mandata. To je vrlo zahtjevan i velik projekt koji smo naslijedili i koji smo počeli realizirati. Tu moram pohvaliti kolege iz Mosta, na primjer, koji su dosta pomogli u tome da se taj program dalje nastavi. Isto tako smo odabrali nekoliko lokacija za gradnju POS-ovih stanova, koje smo odabrali dvije na kraju, na brdima i na šinama, gdje ćemo raditi stanove za dugoročni najam. Dobro, samo kraju, gospodine Đogaš. Držimo se vremena. Ja se držim vremena, držimo se svi. Gospodine Kerum, držat ćemo se vremena. Pustite mene da vodim emisiju, jel može? Ok, ispričavam se. Biće sve kako treba. Gospodine Đogaš, hoće li ovo najuže središte Splita oko Palače u stvari postati grad duhova? Vidimo da se pretvara u apartmane za iznajmljivanje turistima, da se stanari iseljavaju. Vi živite tamo, ali tako? Takli ste me u srce, je li? To je jedna od najvažnijih tema. I terasu imate. Glavnih razloga zašto, da. Za razliku od nekih, nisam otišao u Novogradnju kupiti u Kotarca stan, nego sam kupio istim tim subvencioniranim kreditom, adaptirao zapravo sa svojih 10 ruku stan u Varošu. I ne bih htio nikako otići od tamo. Tamo sam se rodio i tamo bih želio ostati. Ono što mi je bilo drago da su svi protukandidati rekli da će napraviti sve da se osigura ljudima koji žive u centru grada bolji život. Ja se nadam, to i oni stvarno misle. Da, naime, tamo se u ovakvim turističkim uvjetima ili neodrživim turizmom, gdje vlada kaos zapravo po ulicama, puno je veći kaos nego što je bio ikad prije, sa velikim brojem taksi vozila koje dolaze u Split, sa nedostatkom garaža koje su kolabirale ono dva put na izborima. Dakle, tamo je postalo jako teško živjeti. Gospodine Kerum, isto pitanje za vas. Popis stanovništva je pokazao da mladi iz Splita sele u Solin, sele u Kaštela. Kako im pomoć da dođu do stana u Splitu? Pa nisu samo u Solini, u Kaštela. Iselilo je dosta vani, ali se dosta vraća. Znači, jednostavno, Splitu treba novi kvart i to će biti na Kopilici, odnosno Stinicama. To je gradska zemlja većina, on ima privatne, ali i privatnici žele raditi. Znači, na gradskom kvartu Kopilica treba izgraditi i komercijalne stanove i stanove POS-a. Znači, ja sam u vrijeme kad sam počeo biti gradonačelnik i prija odradio POS-ove stanove na Brodarici, odradio sam POS-ove stanove poslije na Kili i POS-ovi stanove se mogu napraviti za 18 mjeseci ako bude dobra organizacija i dobro napravljen natječaj i sve ostalo što ide uz to. I za cijenu 1200 eura. 1200 eura? Naravno. To država subvencionira. Znači, ne grad Split. APN gradi stanove i subvencionira. Država gradi APN. Država. Gospodine Matijević, evo za vas isto pitanje. Između ostalog je popis stanovništva pokazao da u Splitu sad postoji 17.000 praznih stanova. A imaju takav problem. Ne smatrate možda malo suspektnim da u 10 godina nije ni jedan POS stan izgrađen? To je pitanje stambene politike i zapravo utjecaja građevinskog lobija, jer jasno je, grade se stanovi, grade se za 4-5 tisuća eura i upravo bude namijenjen za apartmane. Ja sam kao gradski vijećnik predložio 5 lokacija za POS-ove stanove i za stanove za dugotrajni najam i to je ono što trebamo najviše voditi računa, jer smo u 10 godina izgubili 10.100 stanovnika. A upravo ono što ste dobro rekli, rasli su stanovi iz naše okoline, što zapravo znači da si mlade obitelji iz Splita ne mogu priuštiti život u Splitu. To je ono što je najžalosnije od svega. Dobro. Gospođo Vidan, u mom kvartu ovdje u Zagrebu, srušio obiteljsku kućicu, malu jednokatnicu koja ima okolo zelenilo travu i onda u punom gabaritu parcele naprave peterokatnicu, nema ni travke okolo. I slično je kod vas u Splitu. Kakav je urbanizam tamo? Je, nažalost, takva je situacija i kod nas. Ja sam već puno puta govorila o tome da grad mora bolje gospodariti svojim javnim površinama, znači mora imati registar javnih površina, mora ih dati na upravljanje gradskim tvrtkama poput parkova i nasada ili građanima iz susjednih zgrada za cvjetnjake, povrtnjake, za zelene površine koje bi oplemenile život u gradu, a istovremeno bi ih takva aktivnost štitila od nasrta investitora koji u Splitu imamo jednu situaciju u kvartu Kman gdje je upravo takva zgrada izgrađena između dvije zgrade i potpuno je upropastila zapravo život u tom području koji je zaista sada krajnje neugodan. Što se tiče mladih ljudi,
Ja bih rekla da smo mi isto za dugoročne stanove za najam i da smatramo da se oni mogu napraviti u okviru gradskih projekata. Moramo stati, morat ćete onda kasnije sa replikama eventualno reagirati, jer smo stigli do termina gospodina Markotića. Kako biste vi pomogli mladim obiteljima da dođu do stana? Je li POS rješenje ili problem? Ma gledajte, mi se s tim pitanjem bavimo kontinuirano 5 godina. Mi smo mandatu gradonačelnika Opare bili prepoznati kao opcija koja je na tom inzistirala na izgradnji POS stanova za prodaju i za najam upravo na Korešnici. I znate ko je blokirao? HDZ. Jer tretiraju grad Split kao provincijsku kasabu. Gospoda iz vlade, na čelu sa premijerom Plenkovićom, doveli su 2000, napravili su cirkus u Splitu, doveli su cijelu vladu Split, predali su sve ministre. 2018. su obećali dovršetak projekta posta na Korešnici u roku 2 godine. Do danas nisu napravili ništa. U tome je problem. Mi smo, evo ovo što je gospodin Puljak rekao, to je točno, zahvaljujući Mostu je u proračun ušao amandman da se na toj Korešnici konačno krene raditi. Tamo nema ništa, potrebno je najprije napraviti infrastrukturu, pristupne ceste i tako dalje. Imamo 4 replike. Puljak, Đogaš, Kerum, Vidan. Ajmo redom. Gospodine Puljak, izvolite. Dakle, mladi su glavni prioritet, ali isto tako treba voditi računa i o starijim građanima kao umirovljenicima, na koji način i njihovo stambeno pitanje se može riješiti. Tu isto imamo različite programe od kojih su neki da se recimo bolje integriraju u zajednicu i da se možda jedan dio ovih stanova može upotrebiti isto tako za smještaj umirovljenika. Dobro. Da. Pa u mom programu je upravo taj dio i razrađen. Naime, mladoj obitelji da bi osigurali život morate zbrinuti njihovu djecu. To je priča o vrtićima o kojoj možemo govoriti koliko god treba i treba govoriti. I s druge strane, domovi za starije. Dakle, mi smo predvidjeli i subvencije, sufinanciranje, smještaj u domove, privatne domove za starije, jer je užasno velika potražnja za tim i jako malo smještanih jedinica ima. Gospodine Kerum, slušam vas. Nije točno, gospodine Markotić, da je kriv HDZ što se nije napravilo 10 godina na 1% stan. Kriva je gradska vlast koja je nesposobna. Znači, svi poslovi stanovi se napravili. A ko je bio gradska vlast prije 10 mjeseci? Bubince, kunde. Gradska vlast je bio onaj koji je bio, zna se. Znači, država, APN, financira, subvencionira stanove. I glupo je bilo kojoj mladoj obitelji plati stan 2000 eura ako može biti 1200. Prvi poslovi stanovi su bili 907 eura. Ja sam potpisao ugovor sa Čačićom gradonačelnikom Berošom. Ja kao privatnik. Gospođo Vidan, vi ste sljedeći na redu. Ja bih nastavila tamo gdje sam stala. Dakle, mi smatramo da grad može sam riješiti ovaj problem na način, dakle, u okviru gradskih projekata može, gdje je već predviđena stanogradnja, izgraditi čitava nova naselja, od kojih bi 30% išlo na prodaju, od ostatka bi se mogli izgraditi stanovi za dugoročni najam. Tako bi grad dobio jedan vrijedan stambeni resurs i mogao bi zaista upravljati stambenom politikom, jer bi mogao davati mladim osobama, radno aktivnom stanovništvu, stanove po povoljnim cijenama najma i na taj način omogućiti i punjenje proračuna i pomlađivanje stanovništva. Gospodine Matijević, vi ste sljedeći. Drago mi je što je gospodin Đogaš spomenuo baš domove za starije, jer to je tema o kojoj govorim. 4885 naših umirovljenika je na listi čekanja, a imamo svega 647 smještajnih kapaciteta u domove za starije. Ja sam predložio da Hotel Zagreb na Dujlovu se prenamijeni u dom za starije, s obzirom da ste nudili pomoć i vertikalu sa HDZ-om. Evo, moj je prijedlog da prvo požurite vladu i neka realizira taj projekt, pa će biti više mjesta za naše umirovljenike. Vi ste se naljutili, gospodine Markotić? Ne, nisam se naljutio. Samo želim podsjetiti gospodina Keruma, sve je on u pravu što govori, ali da ga podsjetim, on je bio vlast u mandatu gradonačelnika Opare. A što se tiče, evo, za replika kolegi Matijeviću, domova za starije, dnevnih boravaka za starije, sada u kampanji svi sve obećavaju. Godinu dana, evo, proteklih 10 mjeseci vlasti, Most je bio jedina opcija koja je 10 mjeseci konstantno upirala na tu temu. Brige za starije sugrađane. 80.000 ljudi u Splitu je preko 60 godina. Mi smo grad starih, ne grad mladih, ne grad sporta, grad starih ljudi. I opet smo osigurali novac u proračunu za izgradnju dnevnog boravka i doma za starije. Ne pričamo, dakle, lijepe priče, nego konkretno radimo. Vrijeme je isteklo, idemo na sljedeći krug pitanja. Imali još replika? Nema. Dobro. Gospodo, halo. Ne, ispričavam se. Ovo ćete čevrljati na kavi, sad smo ovdje u sučeljavanju. Gospodine Puljak, sljedeće pitanje za vas. Stiglo je ljeto. Kad stiže ljeto, Splićani se hvataju za glavu. Nepregledne gužve, osobito na pristupu trajektnoj luci. Još, ajde, možeš nekako ući unutra, ali izaći nikako. Kad će se to riješiti, konačno?
Dakle, mi smo taj problem doveli do rješavanja na vrlo, vrlo sistematski način. Dakle, razgovarali smo sa stručnjacima, pravim stručnjacima, to su urbanisti i arhitekti, i napravili smo program za anketni natječaj za istočnu obalu. To je cijelo to područje koje se sastoji od dva dijela. Jedno dio je prometno rješenje, a drugo dio je ostatak te istočne obale. Taj program je vrlo studiozno i napravljen zajedno sa društvom arhitekata. Sada je natječaj praktički spreman. Mogao se raspisati sad ovih dana. Ja ću ga raspisati praktički prvi dan kad dođem u Banovinu. Kroz taj natječaj će se dobiti rješenje koje se onda sa Hrvatskim cestama, isto tako je to dogovoreno, da se onda to realizira, to otprilike 20 do 30 milijuna kuna košta taj izlaz iz luke, koji će se onda, i to će biti potpuno i trajno rješenje izlaza iz trajektne luke. Gospodin Đokaš, evo, vraćamo se na tu trajektnu luku, autobusni kolodvor, željeznički kolodvor je tamo. Dakle, znamo što se događa s tim uskim grlom prema Bačvicama, što napravi? Sjajno, meni je sjajno čud da je zapravo sve riješeno, samo mi to ne znamo, jel? Tako da je i arhitektonski natječaj i pozivni koji se napravio i to sa društvom arhitekata. Naime, tri struke su jako bitne. Urbanisti, arhitekti i građevinski inženjeri. I oni moraju sjesti za stol. Ova rješenja koja su bila za istočnu obalu, ona su negdje po ladicama, već nekih 15 godina imamo to. Dakle, imamo akutno rješenje, to je ovaj brzi izlazak iz trajektne luke i sustavno rješenje istočne obale, koje je puno veći projekt i ni blizu nije rješavanja, kao što govori kolega Puljak. Dakle, mi tek trebamo sjesti te osobe za stol da definiraju projektni zadatak i onda se ide u realizaciju. I pazite što, ne može grad to napraviti sam. Tu je i županija i tu je država. Dakle, to je vrlo zahtjevan projekt koji se ne može ovako gore, a kamoli da je riješeno. Gospodine Kerum, vaši 40 sekundi, uska prometna grla, što napravite? Ja sam napravio rješenje sa stručnjacima, sa gospodinom Jelićom koji je napravio Hajdukov stadion i dvoranu Gripe. I znači sve je moguće. Samo je bitno da vlast ima volju i da krene odmah. Nije bitno ko će biti vlast. Ali prvi dan kad dođe da pokrene natječaje, da pokrene procedure, kako ishodova dozvole i napraviti to u mandatu. Da bi se nešto napravilo 4 godine, treba krenuti odmah. Znači, sada je prošlo. Godinu dana nije se napravilo ništa. Proće još 6 mjeseci, ućemo u 2. godinu mandata. Neće se napraviti ništa. Ja sam 1. godinu napravio. Zapadnu vrtiće, škole za knjige, knjige za školu, zapadnu obalu se napravio, mostove, tunele, sve se napravio zato što sam htio raditi. Gospodine Matijeviću, javni gradski prijevoz, je li to... Mogu samo na istočnu obalu, jer to je jedan jako bitan detalj. Ovdje se radi račun bez krčmara. Ovdje se priča o istočnoj obali, a svi zaboravljaju da je to u vlasništvu HŽ-a. Grad nema veze s tim. Znači, prva pretpostavka da bi se realizirala istočna obala je dogovor sa HŽ-om. I sada postavljam... Dogovorili smo se. Znači, mi koristimo, grad koristi 2000 kvadrata od HŽ-a bez ugovora i dajemo u pod, to je iznad usjeka. Nemate nikakav dogovor sa HŽ-om, a to je prva pretpostavka da bi se istočna obala mogla realizirati. Anketni natječaj je proveo gospodin Kerum prije 10 godina. A što se tiče interventnog izlaza, to je upravo usvojeno da ide u izmjenu GUP-a, to je projekt Hrvatskih cesta, zahvaljujući SDP-u. Vi ste bili protiv toga, a na Komisiji za urbanizam mi smo podržali pa se nas napali da to nije dobro rješenje. Da vas podsjetim, vidim da se zaboravio. Gospođo Vidan, vidimo da su krenuli iskre, to je dobro. Čućemo ih onda valjda i u replikama. Ajde vi meni prokomentirajte ovu situaciju sa zračnom lukom Split, dakle u Kaštelima i gradom. Kad će to biti spojeno na nekom prigradskom željeznicom? Puno se pričalo o tom. Pa gledajte, ovo sve što kolege spominju, svi znamo šta treba. Ali ono što je loše u Splitu je vrlo često što se politizira, pa i ovi ponovljeni izbori koji su zapravo bili nepotrebni i s kojima ćemo baciti nekoliko milijuna kuna u vjetar, su usporili i realizaciju raspisivanja natječaja za istočnu obalu koja se mora paralelno raditi sa natječajem za Kopilicu kako bismo dobili cjelovito prometno rješenje, a koje će se onda širiti naravno na ovo područje izvan grada Splita, odnosno spajanje sa zračnom lukom. Znači, to su stvari o kojima u prvom redu treba reći svoje mišljenje struka. Zadatak je politike da u program stavi one sadržaje koje ona smatra da su važni. Ja bi se recimo na istočnoj obali jako založila za sve one sadržaje koji su važni za lokalno stanovništvo i za dnevne migracije lokalnog stanovništva, a ne za one koji dovraća veliki broj turista na taj dio. Gospodine Markotiću, isto pitanje za vas. Kako riješiti tu prometnu problematiku?
prometna problematika je rak rana grada. I ovo što se govori o izlazu iz trajektne luke i ovi interventni nekakva rješenja, to nije održivo. To je struka odbacila, to je HDZ-o i evo sad SDP im se tu priključio, ne znam iz kojeg razloga, dakle to nije rješenje. To će neće riješiti gužve, stvorit će još veću gužu gore kod semafora, kod knjižnice. Dakle, rješenje je anketni natječaj koji priprema Društvo arhitekata Split, pustimo ljudima da to naprave. Ali ovdje se svi pozivamo na struku. Ima struka i struka. Ima struka koja brine samo za nekakve partikularne interese, ima struka koja misli na dobro grada. I HDZ dobro. Uvijek konzultira struku, to vam je struka za partikularne interese. Ajde, baš HDZ sad se javlja za repliku, pa da čujemo gospodina Đovića. Evo, mislim, to je sjajno. Dakle, potpuno nepoznavanje poslovnih procesa. Naime, moje pitanje je zašto nije u funkciji Zavod za urbanizam, jel? Mi smo davnih godina, to ću podsjetiti, stariji ljudi to bolje znaju, imali urbanistički zavod i PIS koji su bili sjajne institucije i GUP je bio najbolji u Hrvatskoj. A danas imamo GUP iz 2006. godine. To se tako ne radi. Dakle, kolega Markotiću, dakle, stvar je poslovne procedure. Krivo, replicirajte. Samo treba, niste dobili reći. Ispričamo se. Gospodine Matijević, vi ste sljedeći, slušamo se. A ja sam se isto javio. Jeste, treći. On je bio prvi. Prije vas je bio. Prije mene. Moja isprika, gospodine Puljak, izvolite. Gospodin Đegar, niste pratili. Mi smo osnovali Zavod za urbanizam. Radimo nije novi GUP. Ništa ne pratite. Morate malo više pratiti. Ali ono što sam htio reći, gospodin Đegar, to je HDZ-o kandidat, se hvali vertikalom. A HDZ se srami HDZ-a u Splitu. Mi smo uspjeli postići da je HDZ se srami samog sebe na predstavljanju liste. HDZ nije stavio niti značkice. Znate one značkice što stoje ovdje? Niti jedan HDZ-ovac nije imao značkicu HDZ-a. Pa ovaj. To je za... Evo, on ima od SDP. Ali HDZ... Joga želi replicirati. Ukinili smo ime HDZ-a u Splitu. Vi imate SDP na reveru, jel? Imam. Imam ja sve to duj. Vi imate most. Ja sam ponosan SDP-ovac. Gospodin Kerum ima Ferrari na Hrvatskoj. Slušamo vas, gospodine Matijević. Ma moram priznati samo što se tiče interventnog izlaza. Josipe, malo si krivo shvatio. To je projekt koji su sufinancirali grad, županije i Hrvatske ceste. Grad treba samo izmijeniti GUP i trošak od 15 do 20 milijuna, što je rekao točno i Ivica, će snositi Hrvatske ceste. To je tunel koji izlazi u Bjankinjevoj sa dvije trake, nagibom od 9 stupnjeva i rješava problem. Dok ćemo mi čekati istočnu obalu, mi 20 godina pričamo istočnoj obali. A mi ne možemo više čekati, interventni ulaz je nužan i može se realizirati u godinu i pol dana. Gospodine Kerum, vaša je riječ. Rješenja postoje od poveznice istočne i zapadne obale. Od istočne obale preko Bijankijeve izlazi se gore na Poljičku cestu. Isto tako se probija cesta, skroz završava Bračka, Lungomare do Stobreća. Projekti postoje i projekti se mogu realizirati vrlo brzo. Samo je problem gubljenje vremena. Znači, dvije godine smo izgubili vremena, nije cijela, ali skoro radi ovih izbora. I to je bilo nepotrebno i nadam se da će iduća vlast, ko bija da bija, riješi prometno rješenje odmah. Jeste vi se htjeli za reći? Ili... Htio sam samo reći kolegi Matijević, nisam ja ništa krivo shvatio. Kažem, ozbiljni arhitekti. Sad ih neću imenovati, ali napravit ćemo nakon izbora odmah okrugli stol. I urbanisti. Sučelit ćemo struku, pa ćete vidjeti da to nije baš tako kako kolega kaže. Dobro, sad ste potrošili repliku, imate još 12 sekundi. Pozdravite. Gospođo Vidan. Glasajte za most. Gospođo Vidan, vi ste se javili, slušamo. Pa ja sam se javila, samo sam htjela reći da zapravo, evo, upravo ova situacija u kojoj jedna strana drugoj nameće rješenje, on zna, ja ne znam, niste me dobro slušali, je zapravo razlog zašto istočna obala i cjelovito prometno rješenje nisu već čitavo desetljeće riješeni, a svi znamo da je to potrebno. Znači, potrebno je puno bolje slušati jedni druga i sjest zajedno na stol bez obzira na političku opciju. Ono što je u protekle 4 godine bilo prisutno u gradskom vijeću je to da je oporba i vladajući sa gospodinom Kerumom na leđima nije mogla zapravo ništa donijeti. Ajmo pogledati stanje na semaforu. Imamo još replika. Ajde, onda ćemo pogledati stanje. Bila je replika i moja prije. I vaša je bila. Dobro? Da, prva je bila. Oprostite, izvolite. Ne, ovo je ništa, druga. Hvala vam. Ovo je druga. Hvala znači, lijepo. Moja replika, jel? Ne, dakle, gospodin Đogeš. Hvala vam lijepo. Ovo je prava demonstracija. Drago mi je da je to rečeno. Mi se zapravo ovdje ne bavimo poslom. Godinu dana nije bilo gradonačelnikovanja, nego bilo predizborne kampanje. Ovo je 10 ih je bilo do sad. Od 2013. imamo permanentno predizbornu kampanju. I sad je 11. i 12. Pri čemu je kolega Puljak ne samo bio u Splitu, nego dva puta i u Zagrebu kandidat. Gdje kolega Puljak želi umjesto mene sučeljavati se s Andrejom Plenkovićem i vjerojatno želi biti na Pantovčak.
Možda možete odgovoriti, ali želite biti na Pantovčaku? Možda se odgovoriti malo kasnije, ali Kerum je prije. Želim trošiti. Ja bih se čuvao za poslije repliku. Može za poslije. Ok, bit će važnije. Nemojte mi je šalpiti. Pa neću trošiti repliku. Ajmo onda, pogledajmo semafor. Nije na Podljudu, nego je na Prisavlju. Dakle, Ivica Puljak 3 iskorištene replike, Zoran Đogaš 4, Željko Kerum 2, Davor Matijević 3, Kristina Vidan 2, Josip Markotić 3. Dakle, gospodin Kerum i gospođa Vidan su najštedljiviji u ovoj prvoj rundi. Čuvaju se za kraj. Da. Idemo dalje. Idemo na otpad. Idemo na priču, goruću priču o otpadu. Stalno slušamo o tome da Splitu prijeti napoljski sindrom, da se ne radi selekcija otpada, da Karepovac samo što se ne zatvori. Što je od toga istina, gospodine Pulje? Zatekli smo jako loše stanje i osmislili smo novi sustav za gospodarenje otpada. Sad gledajte kako to izgleda. Ima 5 vrsta otpada. Glomazni, papir, plastika, biootpad i komunalni otpad. Svi otprilike po 20%. Ako to dobro i pažljivo izanalizirate, glomazni otpad možete dati za 0 kuna jer je 80% je drvo i da nekoga uzme besplatno. Papir i plastiku možete spojiti da neko uzme besplatno i papir i plastiku. Za biootpad sagradite kompostanu ili na Karepovcu ili sa Kaštelima, kao što smo dogovarali sa gradom Kaštela, i ostane vam komunalni otpad koji se kasnije može šredirati i prosušiti, smanji mu se volumen za 15% i kasnije se može odlaziti ili za sada na Karepovac da se produži vijek trajanja Karepovca ili jednog dana možda se i sagradi Lećevica, ali nisam baš siguran da hoće, jer time upravlja županija i HDZ. Možda se nikad neće sagraditi, ali ako se sagradi, to će završiti na Lećevici. Dakle, osmislili smo taj sustav. Vrijeme. Taj sustav ćemo započeti i implementirati do kraja ove godine i za 3 godine će grad Split biti grad koji odvaja 50% otpada, bit će primjer u Hrvatskoj. Šteta što nije bio široki kadar, pa da vidite smijeh malo svih nas. Ovo je već drugi put da slušamo ovako predavanje, je li, kolege Puljka. On se spremio jako dobro za to, zato neki drugi problemi stoje. A trebate paralelno raditi na svemu, jel? Ne zaboraviti i druge stvari, druge probleme grada. Dakle, ako je riječ o Karepovcu, prvo i temeljno, kompostana nikako ne tamo. To je dragocjeni gradski resurs koji se mora iskoristiti na najbolji mogući način. Taj dio smo riješili, jel, sa kompostanom na nekom drugom mjestu. Prema tome, istina je ovo što vi govorite, da će Peristil zatrpati Škovac. I to je opet rezultat tog nečinjenja. I nije ovdje važno sad govoriti kad je to nečinjenje počelo, nego da mi zadnjih godinu dana isto smo u tom stanju nečinjenja. Gospodine Kerum, vi ste ono planirali spalionicu otpada. Kako je završila ta ideja? Ja nisam odustao od te ideje i bitno je da ministarstvo i vlada to prihvati. Znači, ako mogu Italija, Austrija i ostale zemlje radi spalionice, zašto ne bi mogli i mi? Jer spalionica, imaš dvije koristi. Prvo, možeš zbrinuti otpad, drugo, možeš proizvesti energiju. Tako da to će se sigurno raditi uz malo volje i pameti, to će se pokrenuti. S druge strane, postoji Lećevica koja ide malo pomalo, ali ja mislim da neće se odustati od Lećevice i da će ona riješiti ne probleme samo grada Splita, nego će riješiti probleme cijele županije. Jer se to mora napraviti, jer zapravo ni Kaštela, ni Solin, ni Makarska čak, ni Omiš nemaju gdje smjestiti taj otpad i ostalo, ali mislim da je to rješenje. Gospodine Matijević, razgovarao sam danas s jednom kolegicom iz Splita, pa sam pitao dobro se radi ta selekcija otpada, je to? Kaže, pa ne baš. Je li to istina? Da, mi smo na nekih 8,5%, jako ja sumnjam da je čak i manje od toga. Ali to je ono što problem što mi, kad bi Lećevica profunkcionirala, Split mora biti na 50% odvajanja otpada. Ljubljana je to postizala 10 godina na 50%. Jer nije lako, puno je lakše u manjim sredinama, a u velikim gradovima je to puno veći problem. Tu imate potrebna edukacija, ulaganje u infrastrukturu, ali ono što je meni najžalosnije, jedan Omiš, Šibenik, pa čak i Trogir od ove godine, imaju kartice i na taj način stimuliraju one koji odvajaju otpad. Split o tome može samo sanjati i neće se nama dogoditi da će biti Peristil pun, ali će se dogoditi da ćemo za 3 godine popuniti kapacitete Karepovca i onda ćemo mi izvoziti naše smeće u Slavoniju i neke druge sredine gdje ćemo 10 puta skuplje plaćati i naši stanovnici će u konačnici plaćati 10 puta skuplje. Gospođo Vidan, ovo je vaša tema, jel se razvrstava otpad u Splitu? Pa kao što je rekao kolega Matijević, nedovoljno i sam taj porast stupnja odvajanja ide jako sporo, upravo zato što se niko ne bavi time. Dakle, treba razviti sustav u kojem će građani moći stvarno plaćati onoliko koliko proizvedu otpada, osim toga treba ih educirati. Mi danas sav prikupljeni bio otpad bacamo na Karepovac zato što on nije pravilno odvojen. Dakle, kada bismo samo naučili građane kako pravilno odložiti bio otpad, smanjili bismo
količinu odloženog otpada za oko 30% na Karepovcu i tako produžili vrijeme trajanja Karepovca za 30%. Osim toga, potrebno je sankcionirati one koje nelegalno odvajaju otpad. Gospodin Puljak je to na početku mandata obećao, donijeli smo i pravilnik, ali u ovih 10 mjeseci jedna tako jednostavna stvar nije napravljena. Gospodine Markotiću, sjećam se MOST-ovog ministra zaštite okoliša koji se zalagao za cirkularnu ekonomiju. Je li to rješenje ovdje? Vidite, problem otpada, to je isto tema od koje svi se bavimo, svi bježimo od toga. Onaj mali postotak ljudi što u Splitu odvaja i reciklira, je frustriran i ljude ubija u pojam kad se trude, recikliraju, odvajaju, onda dođu do kontejnera i onda vide da je tamo sve pomiješano. I dakle, sve se strpa u isti kontejner i sve to poslije Čistoća odvodi na isto mjesto. Grad, za početak, prije svih ovih i cirkularne ekonomije i svega ostaloga, treba pripremiti tu takozvanu ekološku infrastrukturu. Kompostišta, sortirnice i reciklažna dvorišta. Za prvi korak. Dobro, gospodine Poljak, ovo je stvarno istina. Vaša reakcija, slušamo vas. Dakle, ja sam već rekao, bilo mi malo 40 sekundi, ima još 20. Dakle, ono što sam govorio je prvi sustav kako ćete otpad zbrinuti, a kako ćete ga prikupiti, isto tako. To smo isto tako osmislili. To će biti polupodzemni kontejner i do kraja ove godine ćemo ugraditi 84 lokacija, do godine na 200 lokacija i osmislili smo jedan pilot projekt u kvartu Plokite, to je jedan lijep i mali kvart u gradu Splitu, gdje ćemo sve to istestirati, educirati građane i uvesti isto tako i čipove i uvest ćemo senzore za kontejnere i isto tako kartice i vježbat ćemo na građanima cijeli taj sustav. Dakle, cijeli sustav smo napravili, postoji i manje više se to zna, to sam već nekoliko puta svim objašnjavao. Dobro, ima li još replika? Nema, dobro. Otpad vam nije interesantna tema. Idemo na sljedeću. Hajduk. Gradonačelnik, kad će Hajduk biti prvak države? Do godine. Dakle, ja sam bio gradonačelnik ove godine, šteta što nisam bio ovo kad smo bili prvaci u kupu, ali Hajduk će biti prvak do godine. Naravno, šalim se, to nije predizborno obećanje. Ono što je dobra stvar sa Hajdukom, ja mislim da ćemo se svi složiti ovdje. To je jedna tema koju se svi slažemo, a to je da je sadašnji model upravljanja Hajduka dobar i da treba nastaviti s njim. Klub je ozdravio, financijski je u boljoj situaciji, upravlja s njime dobro, politika time nema. Niko se od nas ne miješa u politiku Hajduka. Ono što je loše u cijelom sustavu nogometa, što je recimo HDZ je okupirao Hrvatski nogometni savez. Mislim da je to jedna stvar koja se na razini politike mora reći da se i od tamo makne HDZ. Ne politika, nego HDZ. A Hajduk je klub koji se, mi se nećemo miješati u njegov rad sve dok ovaj model koji sada je dobar model. Gospodine Đogaš, Hajduk, budućnost Hajduka i veze s Splitom. Ja sam romantično vezan za Hajduk, tako da od 1971. to sam ponovio već puno puta, jer stalno ljudi pitaju u zadnje vrijeme, novo lice u politici, pa onda moraš objasniti neke stvari. Dakle, s 5 godina su me prvo odveli na Hajduka, na onu istočnu tribinu. Bila je utakmica Hajduk-Vardar 1-0 i te godine Hajduk prvi. 15 godina čekanja, dakle, nakon 16 godina, zapravo je Hajduk bio prvi. Sad imamo već nekih 17 godina čekanja i to je ono što je zapravo strašno. I to je ono što me strašno pogađa. Inače, ova priča o Hajduku je toliko velika i Hajduk je ne samo u hrvatskim razmirima, nego i šire, legendarni klub, daleko najviše navijača. I nikako nije dobar odnos drugih nekih klubova. Ja ovdje ne bih govorio o strankama i o tim uzrocima, nego mislim da Hajduk sa tim velikim brojem navijača frustrira druge i da je vrijeme zapravo da Dinamo i njegova dominacija na ovakav način prestane. Gospodine Kerum, budućnost kluba, budućnost Poljuda, kako je stanje na Poljudu? A dobro je za svaku utakmicu, upravo taj čovjek koji sam malo prije rekao, Jelić, inženjer, potpisuje sigurnost, koji je napravio tunele, rješenje tunela od istočne obale pa van i sve ostalo, i cesta i prometno rješenje. Upravo on potpisuje sigurnost Poljuda da se mogu igrati utakmice. Spomene bi to budućnost Hajduka. Hajduk je, to je biznis, to je nogomet. U Hajduku postoji ljudi koji upravljaju s Hajdukom, koji su zapravo nemaju većinu, ali upravljaju klubom. Tako da financijsko stanje čini mi se da ide dobro i da proizvode dobar proizvod, da proizvode igrače. Igrači će se prodavati. Znači, sve ovisi o novcu. Ja mislim da će Hajduk biti vrlo brzo prvak, ali je bitno proizvodnja njihovih igrača koji stvara mogućnost financijsku jaču da bi se kupovali novi igrači, osvajale trofeje i sve ostalo. Gospodine Utivić, se slažete, sve je biznis? Pa ja nisam old school Torcida kao Ivica i Zoran, vidim. Što se tiče naših Hajduka, mislim da to je jasno. To je model koji svi podržavaju. Još nisam vidio nekog političara koji bi rekao da ne podržava. To nije oportuno?
Ne, nego mislim da se postigao jedan dobar model koji upravo dobro funkcionira i stvarno ne vidim ko bi imao potrebe ili razloga da ga pokuša mijenjati. A s druge strane, ono što bih spomenuo kad već pričam o Hajduku, to je odnos prema našim navijačima. Ono što se dogodilo na autoputu je po meni sramota. Ako ćemo spomenuti, jedan Mate Prlić je bio u pritvoru 24 dana. Imamo snimke gdje se vidi da je policija vršila prekoračenje sile, da je izvlačila iz auta ljude i batinala ih, nijedan stegovni postupak. I mislim da naši navijači kad idu u Zagreb na utakmicu ne bi trebali više biti građani drugog reda, kao što se sada, nažalost, to događa. Kako vi na to gledate, gospođo Vidin? Što bi se u Teksasu, recimo, dogodilo da skupina navijača sa bejzbol palicama krene prema policajcu? Pa gledajte, ne znam što bi se dogodilo u Teksasu, ali mislim da je ovdje zaista bila prisutna greška, odnosno kriva procjena i policije i organizatora utakmice i da je ona dovela do ove apsurdne situacije ukoliko je preko 30 navijača boravilo mjesec dana u zatvoru, a da zato zapravo nije bilo pravih razloga, što se vidi zato što je sad ostalo ih, čini mi se, manje od 10 u pritvoru za koje se tražilo produženje. Svi ostali su pušteni. Dakle, jedna totalno kriva procjena i na neki način loš odnos prema Hajdukovim navijačima su doveli do situacije koja je eskalirala. Ja naravno ne podržavam nasilje niti navijačko, niti bilo koje druge vrste, ali mislim da je upravo zadatak policije i organizatora utakmice da ove situacije prevenira, odnosno prevedi i da se ne može desiti da nekoliko policajaca ostane u okruženju sa tolikom količinom navijača. Gospodine Markoviću, slušamo vas. Za Hajduka ili za nasilje? Za Hajduk. Znači, pa evo ja sam jedan od vijećnika bio koji je kritizirao model. Ja nisam kritizirao klub, kritizirao sam model upravljanja. Zbog čega? Jer nije polučio rezultatski, dakle, učinak koji Hajduku pripada. Problem, dakle, Hajduk već 17-18 godina nije osvojio titulu. Gospodin predsjednik kluba, Jako Bušić sadašnji, je baš na moje pitanje na zadnjoj sjednici gradskog vijeća, kad je on bio prisutan, priznao da ovaj model nije dobar u financijskom smislu, dakle, ovakav model neće donijeti veći kapital. I on je sada sa svojim nekakvim vještinama, umijećima uspio naći nekakva sredstva. Ali to nije zahvaljujući modelu, nego zahvaljujući vještini gospodina Jako Bušića. Jer biti drugi, zadovoljiti se kupom jednom u 10 godina, nije na renomeu Hajduka. Svi javili za repliku, ja sam prvi. I vi ste se javili, ali ste mi treći. Gospodine Puljak, slušamo. Kod ovog incidenta na Desincu bilo je jako važno bilo spomenuti. Mene je jako zaboljelo kao bivšeg gradonačelnika i čovjeka koji voli grad Split, da se u gradu Splitu i ljudima u gradu Splitu stvaraju stereotipi na razini cijele Hrvatske. Odmah se osudilo, mi smo svi osudili huliganstvo i nema nikakvog opravdanja za to. Ali smo isto tako odmah i rekli da postoji jedna sumnja i bojazan da su i nevini ljudi isto tako stradali u svemu tome što se kasnije i pokazalo. I mislim da je to zaista, i takve stvari treba istjerati, načistati i vidjeti se zašto je policija pucala na ljude i zašto se dogodilo da su nevini ljudi završili u zatvoru. Gospodin Đović. Mislim da je jako važno da gradonačelnik Splita ima iskren odnos prema Hajduku i da ga stvarno voli, jer i dionice koje grad Split ima bi se trebali i mogle pretvoriti u živi novac da navijači to kupe. Ono što kad Davor spominje da smo mi torcidaši, ja čitav život igram balon, ali nisam nikad bio toliko uspješan da bi igrao u Hajduka. Neki dan sam saznao da Ivica 4 godine igrao u juniorima Hajduka, što je sjajno, jel? Ja to nikad nisam uspio, ali još uvijek igram balon sa svojim likarima, balonjerima. Mislite da on bolje? Pa ne znam, izgleda da je bolje. Još ti mladi perspektiva. E, 4 godine u juniorima. Pazite, ja nisam znao da ima 4 godine staža u juniorima. Znači, od rata se nije dogodilo da policija puca na civile, nijedan stegovni postupak, a imamo snimke gdje su batinali ljude koji su izvlačili iz auta. I što se tiče Josipe, radi 17 godina drugi nego biti prvi sa Zdravkom Mamićem i imati takav uspjeh kao što ima Dinamo. Vjerujem je, potpisao bi cijeli život da budemo drugi, treći, četvrti, nego da funkcioniramo na način na koji Dinamo funkcionira. Davor, ovo nije bilo korektno od tebe. Ja u nijednom trenutku nisam insinuirao, ni mislio gospodina Mamića, to nema nikakve veze s ovim. Ja usporedio sam ti rezultate, nisam ti mislio... Ja sam ti rekao što je bio si prisutan na sjednici gradskog vijeća, kada je gospodin Lukša Jako Bušić rekao to što sam ja sad rekao da je izgovorio. Dakle, da model ne donosi novac koji je potreban za rezultatski iskorak i da je on iskoristio svoja financijska umijeća, vještine, poznanstva, da nađe sponzore, da nađe novac, da bi Hajduk napravio ovaj iskorak da bude drugi na tablici. Ali to nije ono što je u renomeu Hajduka i što Hajduk zaslužuje. Ne znam jesu li svi navijači zadovoljni s time da Hajduk bude vječito drugi, treći ili ne znam nija sedmi osnovi. Biće prvi do godine. Ima li još replika?
Dobro. Uzbrukalo se more u ovom studiju na temu Hajduka. Nije baš. Ovdje smo se svi složili. Svi ste se složili. Dobro. Ajmo na sljedeću temu, a ona govori o tome kakva nas budućnost čeka. Ankete pokazuju da kogod da dođe na vlast neće moći sam formirati većinu u gradskom vijeću. Pa eto, gospodine Puljak, s kim bi vi i zašto i kako mogli surađivati, a s kim nikako ne bi, zašto i koji razlog to? Da, vrlo jednostavno odgovor. Dakle, po ovim anketama koje ste radili i vaša kuća isto tako, a i mi smo isto tako radili ankete, po njima mi dobijemo 11, po našim anketima po HRT-ovim 13 vijećnika. Prije smo imali 7, što znači da će se stvarno promijeniti situacija u gradskom vijeću. Od svih ovih koji ulaze u gradskom vijeću, vrlo jednostavna je podjela HDZ i Kerum s jedne strane, a svi ostali s druge strane. Stara politika i nova politika. Politika koja se bavi privatnim interesima i politika koja je za red, za javne interese, za javne projekte i sve ostalo. I mislim da će se to tako i dogoditi. Mi možemo i danas i u studiju isto tako se poriječkati koji put i možda se ne složiti oko svega, ali mi ćemo se složiti oko osnovnih stvari, a to su dobrobit grada, budućnost grada, red i javni interes, javni natječaj i sve ostalo, što je bilo potpuno suprotno kad su Kerum i HDZ vladali gradom. Sve Đogaš, s kim vi možete surađivati, a s kim nikako nećete? Dakle, gledajte, ova isključivost je potpuno neprirodna, meni neprihvatljiva, ja takav ne mogu biti i takav neću biti. Biti toliko isključiv da nazivamo sve prije sebe mafijašima i tako, pa i Andru Krstulović Oparu, to je pomalo nevjerojatna stvar. Ovdje kad govori gradonačelnik ili bivši gradonačelnik, nisam siguran ili govori predsjednik stranke Centar ili gradonačelnik, i to nas dovodi u ovaj kaos. I to je uzrokovalo i ove izbore koji su bili nepotrebni, gdje je imao vjerne partnere, zapravo je mogao je sve napraviti. Tako da moja politika je bitno drugačija od toga i vjerojatno su me zato i zvali što sam dokazan osoba koja upravlja na način da uključuje, da spaja, da povezuje, da rješava probleme. Znači, oko vrtića, oko škola i to ne postoji način da se na ovakav način definiraju stranke i politika. Gospodine Kerum, s kim možete, s kim ne možete surađivati? Ja mogu sa svakim surađivati, nisam isključiv, nisam ograničen. I situacija u gradskom vijeću će biti slična kao što je bila, većine neće biti. Znači, ankete što govore, prvo su ankete nepouzdane, a drugo su nekorektne. Raditi anketu na 600 ispitanika, a pogotovo kad je plaća naručitelj, može je staviti šta hoće, jasno je da privatnik radi za onoga ko naruči. Tako da je to neozbiljno. Znači, jeste vi naručili kakvu anketu? Nisam. Ja u ovu kampanju nisam potrošio ni kune, išao sam se testirati da li ću, nisam stavio džambe plakata, nisam ništa, da li ću napraviti rezultat ili neću. Htio sam reći, 60% u odnosu na 40% je uvijek bilo Centar i desno, a Centar i lijevo je 40%. Tako da HDZ i HGS sa desetom će imati 60% vijećnika, oni 40%. Znači, vlast u gradu opet neće biti. Dobro. Gospodine Matijeviću, hoću li jasni status quo? Što vi kažete? S kim bi vi surađivali, s kim ne? Pa nama je bitno da surađujemo sa opcijama koje dijele jednake vrijednosti kao i mi. To je pitanje socijaldemokracije. Moram priznati da su najbliži nama Kristina i Tamara Visković ispred Možemo. Ivica Puljak ima malo više liberalni, čak i malo hladno liberalni pogled po pitanju socijalnih prava. To je ono što ćemo... Ne, to ozbiljno nije stvar za šalice. Natječaj za ugradnju liftova, nema božića za umirovljenike, nastoja se ukiniti prijevoz za slijepe osobe. To su one stvari koje nećemo dozvoliti i preko čega nećemo preći. Ali ovo ostalo oko projekata i razvoja grada Splita, tu mislim da mora biti konsenzus, jasno, suradnja sa strankama poput HGS-a i HDZ-a nikad nije bila i bar SDP tu ne mora. Gospođo Vidan, slušamo s kim vi idete, a s kim ne idete nakon izbora. Pa mi smo jasno komunicirali do sada da sa HDZ-om i sa gospodinom Kerumom nikako nama koalicija nije prihvatljiva zbog prošlosti njihove upravljanju gradom, koja je zaista posljednju dekadu bila katastrofalna i dovela Split u onu situaciju u kojoj je danas. Mi ćemo naravno nakon što vidimo izborne rezultate na stranačkim tijelima donijeti odluku na koji način ćemo sudjelovati ovog puta u većini. Ovisno o tome kako se karte poslože. Ono što ja samo mogu sa sigurnošću reći da ćemo uvijek biti za sve one odluke u koje su u interesu grada. Gospodine Markotiću? Mi to cijelo vrijeme slušamo to pitanje s kim će Most. Ja odbijam tu podjelu na izbor HDZ ili gospodin Puljak. Most očekuje puno bolji rezultat. Očekujemo da ćemo mi od tog jezičca na vagi preuzeti puno jaču funkciju, tu takozvanu lidersku poziciju.
Vidjet ćemo što će građani reći. Nakon izbora, kako smo pokazali ovih proteklu godinu dana, na prvo mjesto smo stavljali interese grada. To smo napravili u suradnji s gospodinom Puljkom. Kako sam rekao, nažalost, ta suradnja nije bila baš na najvećem nivou zbog ovih afera koji su isplivavale. Ali da u startu se moramo predijeliti između jednih i drugih, imali smo iskustvo s HDZ-om, bilo je katastrofalno iskustvo. S gospodinom Puljkom nije bilo toliko katastrofalno, ali nije bilo ni dobro. Dakle, idemo na izbore, vidjet ćemo što građani kažu. Kom je ostao onda? Molim? Kom je onda ostao? Ne, kažem, nakon izbora kad građani kažu, mi ćemo poštivati volju građana, ali na način da je nulta tolerancija na korupciju, na privatne interese i ne ostupamo u svjetonazorskih vrijednosti koje MOST zastupa. Čim mislim, imamo još tri replike. Đogaš, četiri, dobro. Puljak, Kerum, Vidan, slušamo se. Dakle, kao da je neko preskočio ovu priču, da je HDZ napravio iskorak i izabrao mene kao nestranačkog kandidata koji će zapravo biti gradonačelnik grada Splita. Ta priča se zaboravlja i nastavljam opet mantranje o isključivosti, o vrijeđanju, o ne znam čemu. Dakle, nije samo Opara ispao mafijaš i kriminalac, nego pokojni arhitekt Vjeko Ivaničević, pa Nikola Grabić. To je sve isti profil ljudi, sve HDZ. Dakle, kad tako isključivo govorimo, onda zaista ne vidim budućnost u tom i ne vidim mogućnost suradnje. Gospodine Puljak. Ja vam volim zaključke, a zaključak iz ove diskusije ovdje je da je HDZ Kerum na jednoj strani, a svi ostali na drugoj strani. I mislim da je to dobro za građane Splita, da je ta podjela na one koji nisu za red i koji nisu za transparentno javne natječaje i sve ostale i one koji za to jesu, mislim da je to dobra podjela za grad Split. Ovdje se red uvodi neredom. Gospodine Kerum, vi ste sljedeći. Zbog toga su izbori. Gospodine Đogaš, dobit ćete riječ. Slušam vas. Točno je tako. Ovdje postoje dvije opcije. Postoji vlast koja je bila zajedno sa Puljkom, sa gospođom, sa Markotićem i sa SDP-om. Ja ne znam zašto uopće onda ovdje sjedimo. Zašto ste poništili tu vlast? Imali ste gradonačelnika i većinu. Znači, vi, gospodine Markoviću, trebate reći, hoće li te nakon izbora i dalje ići s njima ili ćete ići s nama? Znači, ja smatram da će HDZ, HGS i ako još neko uđe s desne opcije imati većinu u vijeću i bit će naš predsjednik gradskog vijeća. Ako pobjedi neko drugi, svi će ići sa pobjednikom. Tako da mi sa Puljkom ići nećemo sigurno. Gospođo Viden, vaših 20 sekundi. Evo, ja bih onda htjela pitati bivšeg gradonačelnika Puljka, s obzirom da evo on tvrdi da ćemo mi svi ponovo surađivati, da je sve bilo divno i krasno, neka nama i cijeloj javnosti objasni zašto je došlo do ovih ponovljenih izbora i zašto smo, ponavljam, bacili 2,5 miliona kuna u vjetar, da smo to dali osobama s invaliditetom i riješili njihove potrebe u gradu, napravili bi veliku stvar. Gospodine Matijević, vaša reakcija. Ja moram se samo osvrniti na gospodina Đogaša koji djeluje ovako poprično optimistično, ali bojim se da će ga stvarnost razuvjeriti. Nećete vi donositi odluke. HDZ kao stranka će biti ta koja donosi odluke. Ja moram priznati, to sam već rekao, kad vidim vas, ja vidim Vicu Mihanovića, vidim čitav niz HDZ-ovih uglednika. To što mislite da imate nekakvu autonomiju, nažalost, nećete imati. HDZ funkcionira na jedan totalno drugačiji način nego što vi to mislite. 8 minuta nam je ostalo do kraja emisije. Idemo pogled stanje na semaforu. Dosta ste štedljivi sa replikama. Ivica Puljak iskoristio 6, Zoran Đoga 6, Željko Kerum 3, Davor Matijević 5, Kristina Vidan 3, Josip Markotić 4. Digli ste ruku, gospodine Đogaš. Postoji jedna stvar koju treba pojasniti. I to ja prihvaćam da je kolega Matijević mlad. On je upravljao Kotarem, to je dobro, 100.000 kuna plus PDV, valjda je budžet. Ja sam upravljao medicinskim fakultetom 5 godina u 2 mandata i prije toga 8 godina bio zamjenik dekana. To znači 13 godina. I dobro znam o upravljanju. Postoji samo jedna odgovorna osoba. To je osoba koja potpisuje stvari, koja ima fiskalnu odgovornost i koja je na čelu. I ta osoba je odgovorna. Dakle, ove priče, insinuacije, ja sam isti kao neko drugi, to odbijam. Gospodine Kerum, slušam vašu reakciju. Ova kampanja koja traje 40 dana je jako ružna i ja se želim reći da nije pristojno od kandidata za gradonačelnika da tako vrijeđaju, kleveću HDZ, pogotovo zato što HDZ nema ovdje nema nikoga iz HDZ-a. Gospodin Đogaš je u potporu HDZ-a ovdje. On je samo predstavnik HDZ-a, a on nije u HDZ-u. Jeste vi, da ja isto predstavnik HDZ? Ja sam svaki put u životu glasova ili za HDZ ili za sebe. I zato brani HDZ. Zato što je HDZ državotvorna stranka sa doktorom Tuđmanom, sa braniteljima,
i one su stvorile državu. Gospođa Vidin, nakon toga gospodin Markotić, onda gospodin Puljak. A i vi, gospodine Matijević. Ovako, ja bih rekla gospodinu Đogašu da, iako on ovako pokazuje dobre namjere, da ga demantira proteklih 4 godine koje sam ja sjedila u gradskom vijeću i tijekom kojih upravo HDZ-ova vlast nije prihvatila od 100-tinjak amandmana koje je oporba predložila, ma puno više amandmana, pa na prste jedne ruke se ne može nabrojiti koliko je bilo prihvaćeno. Sve je odbacivano po defaultu samo zato što je oporbeno, bez obzira koliko su te odluke bile dobre za grad. Je li to bila vlast na čelu sa mnom? Ne možete vi ništa Markotiću, sami, vi to jako znate. Sučeljavanje se otkriva ovaj mesijanski sindrom gospodina Đogaša. Njega je kandidirao HDZ. On zaboravlja da je to stranka koja je gradom u proteklih 30 godina, od kad imamo državu, upravljala je nekih 19-20 godina. Županijom upravljaju 30 godina. Ostavili su spaljenu zemlju. Dakle, nisu napravili ništa. Ne znam odakle mu obraz sada tu nastupati iz mesijanske pozicije. Nakon svega što je HDZ napravio, potrošio milijarde novaca poreznika, tisuće lažnih obećanja i sad ima obraza doći ovdje i govoriti kako povijest Splita počinje od njega. Slušamo se. Ja sam dugo vremena razmišljao kako motivirati građane Splita da izađu na izbore. Jedna od motivacija je to da u ponedjeljak 27. lipnja, dakle sljedeći ponedjeljak, iskaznica HDZ-a više neće ništa vrijediti. Zamislite koja je to panika u njihovim redovima. Oni zašto? Pa iće drugi krug izbora ako se računa na anketu. Ja mislim da neće. Vjerojatno niste sve riješiti u prvom. Misli, ja se nadam i pozivam građana Splita da riješimo to u prvom krugu. Ali u ponedjeljak iskaznica HDZ-a će biti bezvrijedna. Zamislite to, taj događaj u ponedjeljak. To ja ne mogu niti... Pogledajte kako stara politika progovara iz gospode Markotića i gospodina Puljka. A ovo mesijanski poremeć, on citira zapravo mene i odnosilo se na jednog drugog gospodina gospodine među nama. Tako, kolega Markotiću, dajte, pripazite malo ili što govorite i procijenite malo situacije. Ko je onaj ko kaže da će promijeniti ovo društvo, da će promijeniti ovaj grad, pa da će promijeniti državu i onda ne znam što će drugo promijeniti. Kerum, Matijević, Vidan, Markotić. HDZ ne treba brani. HDZ je vrlo jaka, najjača hrvatska stranka koja je na vlasti i koja u potpunosti stoji za mene. Slušamo se. Ja imam potrebu brane doktore Đogaš, HDZ, i ne mogu vjerovati da čovjek koji za sebe smatra da je pametan kaže da HDZ od ponedjeljka neće vrijediti ništa. HDZ je stvorio državu. Državotvorna stranka. Sve prave stvari je napravio HDZ sa doktorom Tuđmanom i braniteljima. Takve stvari pričat, to je... Pa čak, ne, lako je što je neumjesno i što vrijeđa i kleveće, nego je to nepametno. Gospodine Matijević. Prvo, Ivica, ja se nadam samo da ovaj put nećete ponavljati istu grešku pa da kadrovirate HDZ-ovce kad već ste radili tu grešku. A kolega Đogaš, ja sam predsjednik Kotara bio 8 godina, još uvijek jesam, bio sam godinu dana gradski vijećnik i ponosan sam upravo na ono što sam napravio i kao predsjednik Kotara i kao gradski vijećnik i vjerujte mi da sam tih 8 godina puno više naučio o gradu i problemima nego što ste vi na ovom kratkom tečaju za 1,5 mjeseca. Vidan, slušamo vas. Pa evo, ja vjerujem da gospodinu Đogašu malo neugodno koliko ga gospodin Kerum brani, ali ja bih htjela podsjetiti gospodina Keruma da nije on uvijek bio u koaliciji sa HDZ-om. On je bio 4 godine u koaliciji sa SDP-om i u tom smislu mislim da je njegova agenda vrlo jasna, a to je uvijek njegov interes. Gospodine Markotić, vi ste na redu. Ma, htio sam reći da ovo više što gospodin Đogaš priča nije demagogija, nego demađogija. Koliko tu stvari je izrečeno, pa evo njegova cijela, pogledajte mu sastav liste. Pa to su ljudi, 2/3 liste su ljudi zaposleni u javnim i županijskim državnim firmama preko fiktivnih natječaja. I sad on zagovara tu nekakvu promjenu da će on donijeti boljitak Splitu. Gospodine Đogaš. Dakle, ovo je impresivno. Pogledajte malo listu, usporedite listu HDZ-a i sve druge liste. Sporedite. Tamo je najveći broj liječnika, ne znam preko kojeg, to je fiktivno natječaj. Kao poput liječnika na broju 5. Ne možemo istovremeno govoriti, slušamo se. Ali kolega Markotić može, očito. Budite malo disciplinirani. Je li prema tome daleko najjača lista po imenima, to je lista HDZ-a na koju sam zapravo ponosan. Gospodine Kerum. Reakcija da sam surađivao sa SDP-om. Ja sam napomenuo da sam ja potpisao ugovor sa Čačićom i sa Berošom kada je bio gradonačelnik zato što smo imali projekt POS-ovih stanova. I to bi napravio ponovo. I spomenuo sam prije da nisam ograničen ni isključiv. Da mogu sa svakim surađivati i raditi kogo želi građanima Splita dobro i kogo želi gradu Splitu dobro. Znači, od socijale, od vrtića, od penzionera, žalosna je situacija. Šta godinu dana se nije napravilo ništa. S mista se ništa nije maklo.
Gospodine Markoviću. Evo, stalno gospodin Đukaš na sučeljavanjima ističe liječnike na svojoj listi. Pa je kolega gospođa Karin, koja je na petom mjestu, je u sporu sa gradom Splitom. Ima prvostupanjsku sudsku presudu da mora vratiti stan u grad Split. Dakle, ona direktno oštećuje grad i to je njegova lista. A ostali ljudi su fiktivnim natječajima zaposleni u gradskim i županijskim državnim firmama. To je lista gospodina Đogaša. Evo, gospodin Markotić me je podsjetio, ja imam jednu ogromnu primjedbu na vašu listu. Vi na listi imate samo 4 žene. Pa to je sramotno. To je zaista sramota za ovo stoljeće da ste na listu stavili samo 4 žene. Pa nije moguće da ih nemate više. Ja ih sigurno znam u HDZ-u više koje su vrijedne, koje zaista na svojim područjima doprinose životu u gradu Splitu. Gdje su vam? Zašto nisu na listi? Pogledajte, koja će biti u gradskom vijeću. To pogledajte. Gradu Splitu ne treba doktor, ni znanstvenik, ni profesor. Gradu Splitu treba radnik. Da li je on bravar, da li je inženjer, da li je zidar, tesar. Bitno je da grad ide naprijed. Bitno je da nakon ovih izbora u Splitu odjednom se vidi 100 dizalica. Nema ni jedne dizalice. Znači, ako ja pobjedim, Split će postati u ponedjeljak gradilište. I sve iskaznice će vrijediti od svih stranaka i dalje. Neće niko izgubiti iskaznicu, ali će Split postati gradilište istog trena. Svoje Đoveš. Pa mislim da je zapravo ovo sjajan pokazatelj koliko su dobre šanse za nas. Jer kako vidim od protukandidata, ovdje je nervoza prilično vlada, a posebice kod gospodina Puljka, vidim sad gospodin Markotić isto se dosta prepao. Kako je nervoza, tako da je to, nema, to je nervoza. Meni ovako dobar pokazatelj i mislim da čak u prvom krugu ćemo imati puno, puno bolji rezultat nego što ljudi očekuju. Gospodine Puljak. Gospodine Đegaš, hoćete vi ušu gradsko vijeće kad izgubite izbore i šta će vam biti vice Mihanović? Jeste vi kao znanstvenik? Gospodin Vice Mihanović neće biti u gradsku. Vi ste znanstvenik istoka. Ja, vama nije neugodno što je drugi čovjek na vašoj listi imao onakav doktorat. Jeste vi pročitali neke rečenice iz tog doktorata? Ne možete govoriti jer ste iskoristili svih 10 replika. Gospodine Kerum, misli sljedeći. Vi imate... Ja ću reći, zato mislim Vice Mihanović nije ovdje što ga treba spominjati. Ali ću isto tako reći da prioritet gradu Splitu do 9. mjeseca svih 520 djece treba upisati. Nakladu penzionerima treba dati, nakladu nezaposlenima. Hospici nije otvoren, nije kupljen namještaj. 4 palme isto spremne za napuštenu djecu kad su odrasli, isto nije namještaj kupljen. Znači, kompletan grad je u haosu. Sezona je počela, užas, teški promet, od svega, sve naopako. Imamo još 3 replike, emisiju moramo privesti kraju zbog vremena koje nam ističe. Gospodine Matijeviću, vi prvi. Umjesto da smo iskoristili pametnije vrijeme od ovog bespotrebnog prepucavanja, jer mislim da će malo kome koristiti ovo što se mi prepucavamo. 524 djece imamo koji se nije upisalo u vrtić, 4885 umirovljenika koji je na listi čekanja. U 7 škola mi nemamo školske dvorane. Mladi nam iseljavaju i mi se bavimo ovdje prepucavanjima umjesto da se bavimo stvarno. Dobili smo priliku da pričamo o projektima, o problemima, gospođo Viren, rješenjima. Vaša replika. Moja replika se odnosi upravo na, nastavit ću se na gospodina Matijevića, povijesna šansa da se nešto u Splitu napravi, da se promijeni, je nažalost izazivanjem ovih ponovljenih nepotrebnih izbora na neki način izgubljena, jer u ostatku mandata neće biti dovoljno vremena da se oni projekti koji su se trebali desiti i na način na koji su se trebali desiti ostvare. Puljak, Markotić, Kerum i onda završamo s replikama. I još ćemo jednu repliku. Slušamo vas. Dakle, ovih 10 mjeseci od kad smo bili upravljali gradom Splitu, smo napravili izuzetno puno stvari. Uveli smo red u dijelove grada koje niko nikad nije sanjao, kao što su Hrvava ulica, Istočna obala i tako dalje. Napravili smo natječaj za 3 vrtića, 4 vrtića, 3 jedan je već bio gotovo, dakle 4 nova vrtića, za 5 školskih dvorana i tako dalje. U 10 mjeseci se ne može očekivati da ispravimo cijeli nered koji 30 godina generira. Problem upisane djece vrtić, mi smo privremeno donijeli mjeru da ih pomognemo, dakle, roditeljima čija djeca su ostvarila pravo na vrtić, nisu upala. Zahvaljujući Mostu osigurali smo financijska sredstva dok čekamo izgradnju tih vrtića. Tako da, Davor, nije točno da ne pričamo o projektima. Most priča o projektima i Most je godinu dana radio na projektima. I za umirovljenike, i za mlade obitelji, i za vrtića. Gospodine Kerum. 520 djece nije upisano. I sada kad bi neko krenuo u to, može se riješiti do 1.9. Kad sam ja došao u 6. mjesec, u mandat, u 9. mjesec sva djeca bila upisana. U 90 dana je sve završeno. I ovog trenutka, ako bi gospođa Veža, upraviteljica grada, krenula rješavanje tog problema, mogao se napraviti do 15.9. Samo je bitna volja. A zašto nisu bile upisane u vašem mandatu i opare kad ste bili? Zašto nisu bilo upisali? Bilo ih je 560 ih je bilo neupisano kad smo mi došli. Ma nisam, moj mandat dakle, je bio... 12 godina. Koristim ovo kao repliku. Moj mandat je, Josipe, bio od 2009. do 2013.
Ali vaša ja stranka... sam parao Nikola Žvuto, nisam popričao. Znam, ali vaša stranka... A moramo biti jasni. Postoji... Ja HDZ obožavam... Gospodo, ovdje stajemo i idemo na završne vječe. Ja HDZ obožavam, ali postoje pojedinci... Jednom je vrijeme isteklo. Vrijeme nam je isteklo. Idemo u završne reči obrnutim redoslijedom u kojeg smo ušli u emisiju. Dakle, gospodine Markotiću, vi ste mi prvi. 40 sekundi. Evo prilike za vaše obraćanje biračima. Tako je, jedinica. Drage Spličanke i Spličani, u nedjelju izađite na izbore. Ne nasjedajte na priče onih koji kažu da smo svi isti. Ni kompromitirani HDZ na čelu sa gospodinom Đogašom koji se stidi HDZ-a, ni gospodin Kerum nisu rješenje za Split. Nije rješenje ni gospodin Puljak koji se okružio suradnicima koji uskaču iz afere u aferu. Rješenje su pristojni i čestiti ljudi koji su dokazali da nisu na prodaju i koji su ponudili najkonstruktivnija rješenja u gradu. Nismo savršeni, nismo nepogrešivi, ali smo ljudi koji nemaju problem sa optužnicama i presudama za kriminal i korupciju. Slobodni smo ljudi, nikome ništa nismo dužni, nismo na daljinskom upravljaču, birajte nas, nije svejedno tko će voditi Split, najljepši grad na svijetu. Gospođo Viren, vaših 40 sekundi. Dragi Spličani i Spličanke, mi na ove izbore izlazimo sa jednom povijesnom novinom. Naime, naša lista je ženska lista u kojoj na prvih 19 mjesta su žene. Dakle, to je ženski tim koji se već dokazao u društvenom, poslovnom i javnom smislu kao tim koji zna broditi kroz teške situacije i rješavati probleme bez nepotrebnih svađa i egotriperskih epizoda. Mi smo također ljudi koji se već 6 godina zalažemo u gradskom vijeću za Split koji će biti zelen grad, pošumljen, otporan na klimatske promjene. Za Split u kojem će svako dijete imati mjesto u vrtiću. Za Split koji će odvajati otpad kako treba. Za Split koji će brinuti za osobe s invaliditetom i u kojem će svima biti živit lipo. Zato vas pozivam da u nedjelju izađete na izbore i glasate za našu listu broj 9 i mene kao gradonačelnicu. I pamet u glavu. Gospodine Matijeviću, evo prilike i za vaše završno obraćanje biračima. Vi nastupate dakle u ime SDP-a i HSU-a. Pa ja se obraćam umirovljenicima, pripadnicima nacionalnih manjina, osobama s invaliditetom, škverskim radnicima, nezaposlenima, svima onima o kojima sam vodio računa kao gradski vijećnik, predlagao sam inicijative, nažalost najčešće nisu prolazile. Jedino kao gradonačelnik moću provesti ono za što sam se zalagao, jer u kampanji lako je obećavati, a ja sam pokazao dok sam bio gradski vijećnik, dok izbori nisu bili ni na vidiku, da vodim računa o svima vama. Jedino zajednički možemo promijeniti nešto, zajednički možemo postići da Split napokon bude grad u kojem će svi biti jednako bitni. Hvala vam lijepa. Sljedeći će se biračima obratiti Željko Kerum, predsjednik HGS-a. Poštovani sugrađani, znači, prošla je godina dana. 4 ljudi ovdje u koaliciji bilo, nisu napravili ništa. Izazvali su izbore, napravili su haos u gradu, nered teški od prometa do neupisane djece u vrtiće itd. Da su imali volje i želje i da se nisu rugali građanima, nastavili bi voditi grad, imali su vlast u gradu i kao gradonačelnik i kao većina u vijeću. Znači, činjenica je da su željeli napraviti, izrugati se građanima, haos napraviti, da Split stagnira, da ne ide naprijed. Spomenit ću vam da sam ja brinio o penzionerima, o djeci, o nezaposlenima, svi su dobijali naknade. Da sam u svom mandatu napravio od POS-ovih stanova, od zapadne obale i tako i tako dalje. Pozivam vas da iziđete svi, pogotovo birače desne opcije HDZ-a i da zaokružite Željka Keruma koji će vas zastupati i do sada vas je zastupao. Hvala vam lijepa. Pretposljednji će se obratiti biračima Zoran Đogaš, nezavisni kandidat koji je ovdje ispred HDZ-a i HSS-a. Drage Spličanke, dragi Spličani, evo na studiji jesmo. Ove izbore nismo zazivali i vjerujem da ste štufi ovih prepucavanja, ovih obećanja predizbornih koji se stalno daju i nikad ne ispunjavaju. Izgubili smo godinu dana, zaista smo izgubili. Mogli smo napraviti vrtiće, škole, školske dvorane, nešto, ali nismo napravili ništa. Dakle, gubimo vrijeme i krajnje vrijeme da zaustavimo to gubljenje vremena. A to možemo napraviti jedino tako da promijenimo stvari, da izaberemo ljude koji znaju obnašati vlast. Puno je lakše rušiti nego graditi. Ja sam onaj koji sam pozvan tu u ime najjače hrvatske stranke i sa svojih 2 zamjenika koji se ne sramim
na koje sam ponosan, koji su odabrani po tome da imaju upravljačko iskustvo, da imaju kompetencije i komunikacijske vještine, vjerujem da ćete to prepoznati, jer nama je Split u fokusu, nama je Split prvi i jedini. Meni je Split prvi i jedini, a znam da je to i vama. I zato glasajte za nas. Gospodine Puljak, izvolite vaših 40 sekundi. Drage Splićanke i Splićani, u sljedeću nedjelju 26. lipnja su izbori. To je dan splitske odluke, vaše odluke. Dan odluke kada ćete vi odlučiti i izabrati između dva modela upravljanja. Jedan koji smo mi 10 mjeseci implementirali i pokazali kako to zaista treba izgledati, a to je model uvođenja reda, to je model javnih natječaja, to je model javne brige za javne interese. Ili ćete dopustiti da se Split vrati u one modele koji su prije bili, to su modeli korupcije, klijentelizma i kriminala koji su dugo vremena vladali gradom Splitom. HDZ-u ste na prošlim izborima dali žuti karton, sada je vrijeme da mu date crveni karton. Dan splitske odluke je vaš dan. Mi, kandidati, smo napravili svoje sada, a na vama je da odlučite kakav vi zaista Split želite. Ja sam siguran da želite Split jednakih šansi za sve. Split bez u kojem stranačke iskaznice nisu najvažnije stvari, u kojoj su važnije svjedočbe i diplome dobijene znanjem. Izaberite takav Split, a svakako izađite na izbore u nedjelju i birajte mene i moju listu centra za gradsko vijeće kako bi u gradskom vijeću isto tako mogli implementirati sve one projekte koje smo vam predočili. Hvala vam lijepa svima na dolasku, dame i gospodo. Želim puno sreće u nedjelju na izborima. A poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Ankete do duše govore da sve neće biti riješeno ove nedjelje, već da će završna bitka za Split biti u drugome krugu za 18 dana. Usred turističke sezone, a bude li tako, vidjet ćemo, nadam se, i završno sučeljavanje dvojice ili dvoje kandidata koji onda uđu u taj drugi izborni krug. Do tada, doviđenja. Ostanite uz HTV.